Veliki pozdrav svima skupa, pozdrav mojim dragim gostima, pozdrav dragoj Mari Majstorović, pozdrav Goranu Jurkoviću i naravno pozdrav našoj domaćici i moderatorici Manji Kostelac-Gomerčić. Ja se javljam sa mjesta gdje je lani održan prvi Coklje Fest. To je to naše kulturno središte grada Otočca, to je trg doktora Dražena Bubinca. Ovdje je nekako uvijek u žiži, uvijek je u vrevi, nema vrućine, na terasi smo u hladu i sasvim u dobrom raspoloženju. Na početku ću iskoristiti priliku, moram se zahvaliti Zakladi Solidarna, programu Odvažna koji je namijenjen ekonomskom osnaživanju žena. Oni su zapravo i krivi što smo lani uspjeli pokrenuti prvi Coklje Fest. Bilo je to zabavno iskustvo, bila je to dobra odskočna daska za mnoge naše aktivnosti koje su nakon toga uslijedile. Book Cafe Paradiso se nekako profilirao kao nekakvo mjesto gdje smo se mogli umrežavati svi skupa. Poletjele su na našim krilima i sad već neke jako dobro znane svima udruge. Bilo je tu i domaćih radinosti, pokretali su se neki obrti, a svi smo se zajedno zapravo umrežavali i trudili se stvoriti nekakve bolje i ljepše dane svima nama skupa. Nakon tog sudjelovanja na natječaju Zaklade Solidarna uslijedile su još i brojne aktivnosti. Ja u tome nikako nisam bila sama. Uvijek je tu aktualan nekakav mali trio. To su Manja i Danijela i ja. Bilo je tu različitih i gostovanja, bilo nas je nešto i po medijima, bile smo i po internetskim portalima, po televiziji, radiju. Malo nam je i korona pomrsila račune kao svima, ali zapravo bit je da nas nije zaustavila ni u kom slučaju. Možda nas je samo malo natjerala da mi zaobilaznim putem dođemo do nekih svojih ciljeva. Jako lijepo iskustvo bilo je i sudjelovanje zimus na konferenciji, međunarodnoj konferenciji o ženskom poduzetništvu organizaciji Hrvatske gospodarske komore koja se nalazi u mom susjedstvu, Županijske komore Otočac. Bila je to isto prilika za jačanje žena, ženskih inicijativa, dodatna jedna platforma dobre energije, zajedničkih projekata. I evo ja se nadam da će naš grad u tako dobrom ritmu zapravo nastaviti u godinama koje slijede. Što reći o današnjem druženju? Lani smo pjevali i plesali, ove godine ćemo malo razgovarati. Bilo je tu svašta na ovom mjestu sada koje se nalazi iza mojih leđa. Bilo je zapravo i puno više toga što je uslijedilo nakon samog Coklje Festa. Možda nismo ni bile svjesne nekih dobrih stvari i suradnji koje su se tada odigrale, a zapravo ljepota života je u tome da je to roller coaster, da ne moramo sve znati unaprijed, da su neke stvari nepredvidive i zapravo da se nekako prepustimo pa da naš život ponese, da nas spoji sa dobrim ljudima, sa nekakvim ljudima zajedničkih interesa koji će u svim događajima vidjeti nekakve pozitivne stvari i mogućnosti za daljnji osobni rast i zapravo razvoj. Lani smo se družili uz zanimljivo jedno natjecanje, bio je to najbećarac. Onda nas je dosta ljudi pitalo kako vi to sad malo Lika, Gacka, pa sad slavonski bećarac, pa sad bilo je tu svašta. A ove godine zapravo i dalje ostaje Slavonija kao jedan veliki i tihi partner u našem Coklje Festu, jer eto, tako je nekako ispalo da zapravo život nanese neke ljude s kojima se mogu različite stvari pokretati, razvijati, umrežavati. Book Cafe je uvijek u fokusu imao knjigu. Mi danas ćemo pričati o jednoj lijepoj knjizi koja se zove Svjetlosna godina i ona je samo ovako svojim formatom možda izgleda nevelika, ali zapravo unutar svojih korica ona krije takvo mnoštvo pozitivnih razmišljanja,
Otkriva nam perspektivu Vukovara kao grada svjetlosti, dragih ljudi, topline, perspektivnih mogućnosti. U njoj sam otkrila da je Vukovar recimo star 5000 godina. Evo Maro, tebi informacija, naš Otočac star je 6000 godina. I tu nas vežu neke iste niti i slične poveznice. E sad, ti si mene pozvala na predstavljanje svoje knjige prošle jeseni u Zagreb. Bilo je to krajem listopada, u Hoću knjigu. I sad na posveti si napisala put osvijetli sama i ostani svoja. I meni se to jako dojmilo. Dugo su mi te tvoje riječi odzvanjale. I sad kad malo ovako čovjek razmisli, to valjda tako i bude. Možeš ti imati neku podršku i umrežavati se i sve to lijepo i divno zvuči. Ali zapravo svako od nas je taj koji svoj put mora utabanati sam. Moraš sam odlučiti najprije, moraš krenuti i onda naravno na tom putu moraš prihvatiti pruženu ruku i zapravo pomoći nekakvu podršku ljudi koji su oko tebe. Pa evo svima koji će gledati ovu našu snimku, koji se ovom festivalu vesele zajedno s nama, a ja znam da će biti i oni koji će nas pratiti izvan granica Lijepe naše. Puno je tu ljudi koji su svakodnevna podrška, koji stalno gledaju neke mogućnosti, šalju neke linkove, trude se biti od pomoći, neki prevode, neki naprosto pokušavaju, bez obzira što nas dijele i mora i kontinenti i neke državne granice, ali puno je ljudi koji pokušavaju zapravo pomoći ovom kraju i koji se vesele zajedno s nama koji ovdje svaki dan živimo. Pa sad za početak ja ću prepustiti riječ našoj divnoj Mari Majstorović. Ne usudim se uopće sama je predstaviti, ona ima takve reference u svojoj biografiji da je to naprosto užitak čitati. Kad vidiš šta se sve može, kako neke stvari se mogu raditi za mlade, kako ide nešto što se tiče onih malo starijih, na koji način je zapravo osmislila svoju udrugu, svoj portal, na kakvu podršku nailazi za svoje projekte. Evo, ja ću prepustiti Maro tebi riječ, pa najbolje da nam ti svima ispričaš sama. Izvoli. Evo, lijepi pozdrav iz Vinkovaca i Slavonije. Koliko sam shvatila, ja danas predstavljam Slavoniju, je li tako? Tako je. Tako. Prvo pozdravljam ovu vašu predivnu inicijativu i goste s kojima se evo danas prvi put ovako virtualno vidim, i Gorana i Manju. Uvijek se divim ljudima koji poduzimaju samostalno inicijative, koji su proaktivni, koji pokreću, takva sam i sama. Evo, ne trebam ništa drugo reći o sebi osim da sam jako, jako proaktivna, jako pozitivna, optimistična i u svakoj prilici vidim mogućnost, u svakoj situaciji ugledam onu malu svijetlu točku u kojoj možemo izvući nešto dobro. Tamara, naš susret, evo nismo ni zamišljali da će završiti ovako virtualno. Ja sam se živo nadala da ćemo se mi susreti ponovo i moći zagrliti i da će biti evo, dio ove vaše manifestacije. Ponavljam još jedanput, predivne manifestacije. Uspjela sam malo pogledati na internetu što ste sve radili i koliko ste ljudi okupili, koliko događanja i svega onoga što je vaš Sofia Fest u stvari predstavlja. Dakle, jedna zbilja predivna manifestacija, jedan predivan festival i nadam se da će opstati i da će dogodine moći se jednostavno ponovo razviti u onom pravom svjetlu kako to u stvari je bilo i zamišljeno. Što reći? Evo, ipak smo tu virtualno, pozdravljam sve one, kako si ti rekla, koji će gledati ovaj naš Zoom prilog. Jednostavno nalazimo se u vremenima i u situaciji gdje moja knjiga osobno može pomoći mnogima jer ona je jedna velika metafora. Naime, ona je priča o Vukovaru, priča jedne izgubljene mladosti, priča spoznavanja života, priča
prepoznavanja pravih životnih vrijednosti, ali u konačnici svi koji su je do sad pročitali meni povratno daju informacije da pronalaze svoja iskustva u toj priči, iako znači konkretno nisu vezane uz rat, nisu vezane uz to vrijeme, jer moja priča je priča o emocijama. I koliko god i kad god možemo biti svjesni i spoznati svoje emocije, onda smo i hrabri i znamo sprovesti sva svoja nekakva, ajmo reći, nekakve vizije, nekakve želje i u djelo. Evo, tako si i ti i tvoj tim i u suradnji sa Slavonijom napravili to što jeste, a upravo ja kroz svoju knjigu želim potaknuti ljude da idu kroz život s povjerenjem, da se prilagođavaju, da jednostavno izvuku iz svake situacije ono korisno i ono dobro. Po meni ova pandemija možda nas je spriječila da se zagrlimo, možda je spriječila da putujemo, ali nema granica. Ja mislim da nas je ova situacija sve skupa naučila ponovo suradnji, razumijevanju, empatiji i svemu onome što život u stvari nosi. Upravo tu cijelu priču ja provlačim i kroz svoju udrugu i radujem se nekako danas sutra suradnji sa vama. Kroz bilo kakav projekt otvoreni smo dapače za mnoge suradnje i surađujemo s mnogim drugim udrugama. Te životne vrijednosti, dakle baština, kultura, sve ono što čini život i dajemo onu vedriju stranu, to je nešto što radimo i mi u našoj udruzi kroz radionice, kroz druženja, kroz promociju ljudi koji su spremni podijeliti svoja znanja. I sve u svemu, evo, volim organizirati, volim raditi s ljudima, volim ljudima u moj kraj, kao što i vi evo sad ovim putem radite, dovodim ljude koje možemo modelirati, od kojih možemo naučiti nešto dobro i korisno, od kojih možemo prenijeti k sebi način kako su oni uspjeli i modelirati njihova znanja i uspjeh. Prije par godina sam pokrenula upravo, nastojim svom gradu, ali i svojoj županiji i Slavoniji općenito dovesti, kako sam rekla, kvalitetne, korisne i mudre ljude. Ja sam također pokrenula Znanost za mlade u Vukovaru. Profesor Ivan Đikić nam je vrlo drag i viđen gost u suradnji zajedno s njim i sa mnogim divnim ljudima. Učimo mlade u našem kraju kako kritički promišljati, kako raspoznavati istinu od fejka, na koji način kreativnost pretvoriti u jednu pravu energiju iz koje mogu izaći mnogobrojni projekti. I evo, iza mene su mnogobrojne manifestacije, volim organizirati i vjerojatno smo se zato i privukli. Tamara, imaš još nekih možda pitanja ili mogu još? Imam, reci nam malo, šta je to Forum kulture i edukacije u Vinkovcima? Ta me crtica iz tvoje biografije posebno zainteresirala. Imate i jednu zgodnu skraćenicu. Što je to? Da, Forget Forum kulture i edukacije je isto jedan od projekata naše udruge na kojem baš poput vas promoviramo kulturu i baštinu, odnosno uvezujemo tematski, svake godine odredimo temu i na taj način ugostimo stručnjake, ovisno o temi, nekad su to i promocije knjige u tom kulturnom dijelu. Upravo sad radimo na jednom projektu i nije nas ovaj koronavirus spriječio. Vjerovatno ćemo i mi Forked na jesen održati online, a ako dozvole naravno uvjeti, možda ću uspjeti onda pozvati ja vas, jel tako, da dođete u Vinkovce, sve skupa. Poziv je uvijek otvoren, a Forum edukacije i kulture upravo je ono što je vaš Coklja Fest. Dakle, izvlačimo taj dio i povijesni, i kulturni, i baštinski iz naših Vinkovaca, iz našeg kraja. Vraćamo se malo u prošlost, tražimo te upravo pozitivne resurse iz prošlosti kako bi ih ponovo ugradili i podučili naše mlade, ali sve one koji dođu na samu manifestaciju. Izdajemo knjige, dajemo radionice, smišljamo ideje,
projekte, znači forum je uglavnom nešto što konačnici bude kao završna manifestacija, a prije toga mi u suradnji s gradom Vinkovcima u stvari odrađujemo dio tematike koji na kraju prezentiramo na forumu kulture i edukacije. Ove godine imamo za cilj napraviti slikovnicu i to za djecu i upravo od malih nogu djecu podučavati kroz tu slikovnicu jednoj legendi o Orionu i o Vinkovcima, o tom povijesno-baštinskom dijelu. I znači od malena kroz vrtiće u stvari podučavati djecu, usađivati im tu ljubav povijesnu o Vinkovcima kao najstarijem europskom gradu. Jel? Između ostalog, Forum kulture i edukacije je isto ovako ugostio mnogobrojne književnike, spisatelje i prezentirao njihove knjige. I puno toga smo zbilja odradili, spajamo ne samo slavonski kraj, već spajamo i cijelu Hrvatsku, ugošćujemo. I evo kažem, dobro ste nam došli, natrag vi povratno nama i vrlo rado ću vas pozvati kako god da budete naši dragi gosti na idućem forumu kulture i edukacije u Vinkovcima. Lijepo. Nama je jako drago da si ti danas uspjela biti s nama i da si ti dio našeg Coklje festa. Sad, kad ja kažem Coklje, onda moram spomenuti da su moje coklje i danas sa mnom. I danas ih imam na nogama. Sad toj družini, kako god su te moje coklje putovale i naše zajedničke diljem lijepe naše, nama se priključila i jedna Tonka. Pa ja ću sad pozvati našeg drugog gosta, Gorana Jurkovića, da nam ispriča što je to malo coklja Tonka zabilježila, otkud je ona nastala i kako to sve skupa izgleda iz njezine perspektive. Hvala lijepo, lijep pozdrav svima iz Korenice. Ja sam Goran Jurković. Moja priča sa pisanjem započinje još negdje krajem 2017. godine kada sam pokrenuo svoj blog pod nazivom Zapisi iz Like, Gacke i Krbave. Na tom svom blogu uglavnom objavljujem svoje autorske pjesme, priče i fotografije i zanimljivosti sa područja našeg zavičaja. Nakon izdavanja moje prve knjige Priče iz djetinjstva 2018. godine sam započeo malo kvalitetnije, da tako kažem, pratiti kulturnu scenu na području grada Otočca. To sam uvijek popratio prigodnim objavama na blogu i uskoro sam iz svoje perspektive vidio da su sva ta zbivanja u vrlo kratkom vremenu stvorila jednu vrlo kreativnu i aktivnu scenu na kojoj su prednjačile žene koje su se izdigle iznad civila svakodnevice, a te su me kreativke, kako ih ja volim nazvati, doista oduševile svojom energijom, voljom, entuzijazmom i željom da od Otočca naprave jedan prepoznatljivi kulturni centar. Jedan od glavnih nositelja svakako tih aktivnosti je kulturna udruga Baštenica na čelu sa našom profesoricom gospođom Manjom Kostelac-Gomerčić, čiji sam član i ja odnedavno i vrlo rado sudjelujem u provedbi aktivnosti i projekata naše udruge. Posebno mjesto ovdje također zaslužuje Buk Cafe Paradiso kao mjesto našeg kulturnog okupljanja i aktivnog provođenja svih tih kreativnih ideja i aktivnosti koje je osmislila i pokrenula gospođa Tamara Jurković i sama, vidjeli smo, inicijator i pokretač brojnih projekata. Međutim, svojom kreativnošću i originalnim idejama na ovoj sceni svakako se nametnula i gospođa Danijela Tonković, koja je svojom Poklon galerijom naprosto napravila jedan originalni kreativni iskorak i potaknula sve nas druge kreativce na stvaranje i realizaciju svojih ideja. Prošlogodišnji festival Coklje je proizvod upravo tih naših kreativki, koji je u početku kod nekih izazvao
čuđenje u našoj sredini, možda čak i podsmijeh. Međutim, vrlo brzo je podignuo letvicu tako visoko i dokazao da naše kreativke mogu, znači, uspjeti u svemu što su naumile. Taj projekt je doista okupio ljude sa idejama, nastojeći ih potaknuti na realizaciju, znači, svih svojih kreativnih zamisli, sa našom Coklijom u fokusu festivala, ali predstavljenom na jedan novi, jedinstveni, potpuno drugačiji način, kojim su je kreativke doslovno lansirale izvan granica Gatske doline. Nakon samog, znači, Coklje festa, koji me, moram priznati, oduševio i o kojem sam putem svojeg bloga i napisao nešto riječi, što se kaže, spontano sam jedne večeri napisao svoju prvu priču u kojoj sam stvorio i oživio lik Coklje Tonke, koja je postala vjerna pratiteljica zbivanja na kulturnoj sceni Gatske doline. Ona u fokus svojih avantura, kroz pomalo šaljive i bockave pričice s dozom satire, stavlja kreativnost i trud upravo naših otočkih kreativki, njihova postignuća, organizaciju i provedbu kulturnih aktivnosti i projekata. Tako se naša Tonka borila s koronom, izolacijom, za svoju Gatsku protiv zagađenja njezinih prirodnih tokova, pratila kreativne aktivnosti u vezi pomaganja građanima i vrijednim poduzetnicima u vrijeme korona krize, sadila bašću, bila na televiziji, književnim večerima, predstavama, izložbama i sl. Eto, na kraju bih napomenuo da će Tonka i dalje kroz svoje avanturice pratiti svoje kreativne frendice, njihove kreativne ideje i projekte koji svakako podižu kvalitetu života na ovim prostorima. I što reći na kraju, evo, veliki vam pozdrav od mene osobno i od Coklje Tonke, naravno. Super. Jako ste vi to lijepo sada nas nahvalili, Gorane, i opet dižete vi tu ljestvicu još malo više. Sa svakom tom pohvalom zapravo se diže i nekakva razina odgovornosti. Kad kažete da smo mi tu nešto radile na kulturnoj sceni, ovo ono, puno je tu ljudi koji su u Otočcu jako aktivni, koji godinama sustavno grade imidž našeg grada kao jedne kulturne sredine, bogate povijesti, bogatih nekakvih znamenitosti, ne samo prirodnih bogatstava, jer znamo da je više od pola županije zapravo kod nas uvršteno u područje nacionalnih parkova, nego zapravo puno ljudi je koji se zaista svojski trude da pridonesu svakim svojim postupom, pa i podrškom nekakvim projektima koje rade neki drugi ljudi. Znači, mislim da puno više imamo onih koji su neka tika većina, koji nisu možda toliko eksponirani ili nisu na društvenim mrežama ili nisu toliko aktivni u tom virtualnom svijetu, pa onda ispada neki put neopravdano da njihova uloga možda nije na adekvatan način popraćena. Ali velim, Otočac stvarno ima jednu lijepu utabanatu stazu. Ispalo je sada, kako smo spominjali, i tu žensku međunarodnu konferenciju i naše aktivnosti, sve to tu stalno neke žene su se vrtile, ali evo vidimo i uz vašu podršku i uz još puno dragih i dobrih muških strana, da zapravo svi zajedno idemo, ja bih rekla, u jednom jako dobrom smjeru. Bez obzira što je ova korona možda napravila dar-mar na puno nekakvih razina životnih svakome od nas, ja sam od prvog dana uvjerena da je ovo zapravo lijepa prilika za Gatsku, za Liku, za, ne znam, Slavoniju, za Gorski kotar, za sve neke sredine koje su možda ipak malo pa možda zapostavljene bile, možda nisu dobivale pažnju koju su trebale, možda ljudi jednostavno nisu bili toliko probitačni
pa da naprosto taj grad guraju, pa da mi budemo prisutni u medijima kao što je, ne znam, nekakav Dubrovnik ili Zagreb ili nekakve druge bogatije i razvijenije sredine. E sad, Maro, ti u svojoj knjizi imaš nekoliko onako baš znakovitih rečenica koje kad čovjek pročita, onda onako zatvoriš knjigu pa malo držiš je u krilu, pa malo razmišljaš o tome šta si pročitao, pa nalaziš kod sebe neke poveznice. Uglavnom, pišeš da slavonska zemlja, kad se o njoj brineš, rađa i daje. I navodiš da je u prirodi spas, a u zemlji lijek. Pa ajde nam kaži malo iz tvoje perspektive, na šta si konkretno mislila? U prirodi je spas, u zemlji je lijek. To je nešto na što se svi trebamo podsjetiti. Jer često mi, evo, upravo je korona nas tome isto podsjeća i vraća. Previše gledamo u problem, previše gledamo na nemogućnosti. I to je ono što ja ovdje i djelujem i radim u Slavoniji kroz svoj rad kao trenerica neurolingvističkog programiranja, gdje ljude u stvari uči kako u svemu vidjeti resurs, kako iz sebe izvući talent i na koji način u neprilici ugledati priliku, jel tako? Prema tome, zemlja je i priroda ono gdje smo i u vrijeme izolacije i u vrijeme pandemije smo se na kraju krajeva svi vraćali prirodi. I priroda je uvijek jedan onaj vid spasa, ne samo prehrambeno, ne samo gledajući kao nešto što treba biti poticaj da nas potakne na zdravlje, na povratak tim osnovnim životnim vrijednostima, jer nama u konačnici tako malo treba. Mali komad zemlje. Ja kad sam se malo pripremala za ovaj naš susret, sam baš išla vidjeti odakle seže poveznica Like i Slavonije. Pa još iz davne 1910. su krenule te migracije upravo zbog zemlje. Zbog onoga što zemlja može pružiti. I sve dalje kako je to opet išlo i spajalo nakon ratova i Liku i Slavoniju. Znači uvijek je ta zemlja bila hraniteljica, uvijek je zemlja bila ta koja će nam dati spas u određenom trenutku kada vidimo nemogućnost ili nekakav ogroman, ajmo reći, problem. Prema tome za mene je zemlja život. I ja, kako si ti malo prije isto rekla, upravo je prilika ovakvim manjim sredinama da se okrenu sebi, i da svi zajedno da se udružimo i da vidimo što mi to možemo stvoriti iz svog okruženja, iz onoga što imamo u svom mjestu, iz onoga što nam je priroda dala. Ja bih voljela, evo baš koristim prigodu jer sam pronašla jednu legendu ispričanu kako je nastala Lika. Ne znam da li vi to znate, ja bih baš sad to ispričala. Navodno je prema legendi su živjele dvije sestre. Ajde, rado ćemo čuti. Živjele su dvije sestre i kaže kada im je otac umro, ostavio im je u nasljeđu zemlju koju vi danas zovete Lika i Krbava. I bolesna sestra je putovala svuda i tražila lijek za svoju bolest. Kada je došla do Ribnika, sela u blizini vašeg Gospića, ona je ožednila i napila se tada vode. I tada joj je zdravlje krenulo nabolje. Ona je, znači, u toj vodi vidjela lijek i pošto skikavici lik je bio za njezinu bolest. I kažu da je tako nastala u stvari riječ i naziv za Liku. A po vodi cijela zemlja koja evo danas se i zove Lika. Možda ta vaša voda je zbilja toliko čarobna i ljekovita. Možda trebamo isto tako ne samo zemlji, već i vodi se okrenuti. Tko zna, važno je jednostavno biti prisutan, iznalaziti rješenja, promovirati se. Evo ovaj online način je po meni fenomenalan i sigurna sam da će stići do puno više ljudi nego da je samo manifestacija bila u okviru otočstva. Tako je. Prema tome, potencijala ima, mogućnosti ima, u zemlji je spas, prirodi je lijek i mislim da ste shvatili što sam htjela poručiti, jel tako? Svakako, hvala ti na ovome. Manja, šta ti kažeš na ovu legendu? Je li Lika lik?
Pa zapravo ima legenda i legenda. Ja ovu legendu ne bih komentirala jer onda zapravo ulazimo u neko nepotrebno područje. Legenda je takva kakva jest i ne treba ju niti mijenjati, niti nadopunjavati, a niti komentirati. Evo, ovog puta smo ispričali ovu legendu, a u nekom drugom druženju ćemo možda neku drugu. U svakom slučaju, meni je jako drago što primjećujem da smo mi svi zapravo jako daleko, da je ta jedna Lika i Gacka vrlo daleko od Slavonije i Slavonija daleko od nas, inače da je korona opet napravila nešto dobro, jer smo se mi sada ovdje našli u ovom virtualnom okruženju i da smo sada bliži i prisniji i da sada bolje možemo osjetiti puls jednih drugih. A pitanje je koliko smo zapravo od ovog trenutka i bili zainteresirani za tako nešto. Jesmo li sami sebi bili onako samodovoljni? Dostatni, da, dostatni, da. Tako je. Mislim da smo opet napravili nešto... U svakom slučaju puno toga za razmisliti. Tako je. Sigurna sam da je ovo, uvijek sam govorila kad smo sada išli organizirati ovaj Coklje Fest u virtualnom obliku, rekla sam, ma neće to biti nešto naročito. Temelji se to na internetu, više tu svašta, veza će nam biti ovakva ili onakva. Nemamo mi ni neke mogućnosti prevelike to organizirati, ali ajmo mi taj svoj kotačić koji mi uvijek pomalo okrećemo i namještamo, ajmo ga još malo zavrtiti. Pa nećemo ga sad pustiti da tu tako stoji. Onda smo ga sad još malo okrenuli. A ja vidim da taj kotačić ode još jedan centimetar dalje. Dakle, mogu reći da sam prilično zadovoljna s ovim i evo, draga Maro, zbilja mi je izuzetno drago što smo se družili na ovakav način. Hvala. Ja se nadam da ćemo se mi ipak i osobno upoznati, da će barem na Book Cafe doći, jel tako, Tamara? Tako je, ovo je uglavnom bilo otvaranje očiju, ajmo to tako reći. Mogu pa samo još priupitati za vašu, vi ste vrlo aktivni na društvenim mrežama. Imate i terapeutsku grupu podrške. Možete li nešto reći o tom svom angažmanu? Kako imate povratnu informaciju zapravo? Evo, ja ću pohvaliti Gorana što je on uočio te kreativne žene i mislim da ja spadam u tu vrstu kreativnih žena, hrabrih žena, žena koje se ne osvrću ko će što reći i da li će biti prihvaćeno. Upravo tu grupu sam pokrenula u trenutku kad se dogodila pandemija. I kada smo se svi našli u zatvorenom prostoru, dakle u tim nekakvim svojim životnim uvjetima, okvirima, u strahu od nepoznatog, i tada moj kreativni se pitao što sad raditi unutar svoja 4 zida, sa svojom obitelji, što raditi sa svojim okruženjem, što raditi sa svojim klijentima, sa svojim prijateljima, sa svima s kojima smo bili do jučer u doticaju, i za mene nema granica. I samo mi je u jednom trenutku upravo svinulo, jer kaže da je život služenje, život je činjenje dobrobiti. I opet sam si rekla, pa ja ću svoje vrijeme dati, pokrenut ćemo tu grupu, spojit ću sve naše ljude za koje znam, a znam ih jako puno, upravo kroz svoj rad, na jedno mjesto i dati mogućnost ljudima da kroz pitanja, da li kroz individualne razgovore, ja ne ulazim u to koga od terapeuta ili stručnjaka zove mimo naše grupe, ali u našoj grupi se stvorila jedna jako kreativna i aktivna i proaktivna grupica žena, ima i muškaraca, koji svakodnevno nešto objavljuju. Dakle, sve vezano iz domene i psihologije i coachinga, terapije, što god nam padne na pamet, mi to podijelimo, ljudi to prate, naša grupa je narasla na 1200 ljudi koji evo tu ili sudjelovali ili ne sudjelovali, ali vidim da su tu i da raste, grupa stalno raste, to mi je najveći i najpozitivniji feedback. A s druge strane, iskoristila sam vrijeme, odradili smo vrlo korisne webinare, mislim da ih je bilo skoro cijeli do 6. mjeseca sam spajala na ovakav način stručnjake iz Zagreba, iz Splita, iz Pule,
Znači, nije nam bilo granica, određivali smo teme, webinari su ostali, uvijek se mogu ponovo pogledati, poslušati i tu su i najkvalitetnije povratne informacije jer ti webinari služe. Znači, kao i Tamara poput knjige, kad stanemo pa razmislimo pa pročitamo pa se ponovo vratimo, možemo i te kvalitetne webinare od sat vremena baš na teme evo, koje su u ovo vrijeme bile jako korisne, od anksioznosti, depresije, kako s djecom, kako djecu pripremiti na online nastavu, na koronavirus. Znači, bilo je zbilja kvalitetnih tema i vrlo kompetentnih i stručnih ljudi u webinarima i vrlo korisni su, dakle, evo, povratni informacije. Mi, nažalost, ne možemo iscrpiti ni mali dijelić svih tih zanimljivih i korisnih tema. Vrijeme nam je uvijek ograničeno, uvijek smo u nekoj trci s vremenom, za vremenom, a evo ovo naše druženje je došlo kraju. Imamo još možda nekih otprilike minutu. Ja ću samo ponoviti da ovogodišnji Coklje Fest organiziraju opet oni isti organizatori, dakle Udruga Baštenica, Poklon galerija Danijela Tonković i Buk Cafe Paradiso, a isto tako se pridružuje i strukovna grupa kulturnog turizma Hrvatske gospodarske komore i program Aktivni u zajednici koji u sklopu programske suradnje na području Ličko-senjske županije zajednički provode zaklada Kajo Dadić i zaklada Nacionalna zaklada za razvoj. Evo, ako mogu ja, Tamara, samo sekundicu, bit će mi čast i zadovoljstvo, budući da u sve ovo s čime se bavim uređujem više na volonterskoj razini portal pozitivnih vijesti i ljudi, samopozitivno.com. Molit ću vas da mi sve proslijedite vezano uz vašu organizaciju i mi ćemo to objaviti. Evo, na taj način ću dati svoj još dodatni doprinos da se što dalje čuje o vašem Coklje Festu i svemu ovome što vi ovako kreativno i sa puno srca, otvorenog srca radite. Ti si, Maro, u svojoj knjizi rekla: ljudi su srce grada, a vrata srca treba znati otvoriti. Ja mislim da su tvoji Slavonci jako sretni, jer ti, bez obzira živjela u Vukovaru, Vinkovcima ili bilo kojem gradu, mislim da jako dobro pridonosiš razvoju svake svoje sredine gdje živiš. Hvala vam svima, hvala Gorane, hvala Maro. Manja, svima veliki pozdrav, šta drugo reći. Vidimo se dogodine. Pozdrav. Hvala. Ćao.